ko je mogao vjerovati recimo da će neko da im kupi kuću. Nalazimo se u Višegradu gdje smo došli da uselimo šestočlanu porodicu Bovan u novu kuću. Do sada su živjeli u alternativnom smještaju u selu Dobrun pored Višegrada. Uslovi u kojima su živjeli nisu bili adekvatni životu šestočlane porodice. Živjeli smo, šta ja znam, kako bi stari narod rekao, u prijuba, normalnim uslovima, u stvari to su stvarno loši uslovi bilo, ali mi nismo mogli ništa drugo priuštiti, pa tako, šta ja znam, znali smo kako smo znali i mogli, a eto, hvala Gospodu Bogu i Srbima za Srbe i naravno Delijama Višegrad koji su postakli Srbi za Srbe da dođu da nam kupe ovu kuću. Ovi uslovi u kojima sada treba da živimo i koji smo živjeli ne mogu se ni blizu porediti, pošto je sve u kući. Kuća je, kako ste vidjeli, nova, sve u njoj sređeno, okrečena i dobili smo sve nove stvari. Mi još uvijek nismo svjesni toga da je to naša kuća i da eto i spavam u njoj i živim, ali još uvijek nisam svjesna da je to moje. I vjerovatno treba vremena još da prođe da stvarim da je to naše i da je moje i moje djece. Mi sad imamo svi svoju sobu, u Dobrunu to nismo imali, kako se zove, mnogo je sad bolje. Pa ne znam, nisam još svjestan svega ovoga, šta znači bolji život. Ukupna vrednost pomoći je oko 60.000 maraka, sama kuća je koštala 54.000, a ostatak novca je utrošen na adaptaciju i najneophodnije pokućstvo u kući. Ovom prilikom zahvalio bih se svima koji su se uključili u akciju pomoći porodici Bovan, pre svega volonterima humanitarne organizacije Srbi za Srbe iz Višegrada koji su predložili porodicu Bovan za pomoć, a onda svojim akcijama u sklopu trojke iz bloka uspjeli da prikupe neophodan deo sredstava za samu pomoć, a ostatak novca je prikupljen donacijama donatora humanitarne organizacije Srbi za Srbe iz celog sveta.